I pozdrav svima, danas ću da vam pokažem kako da pronađete ime programa za otvaranje nekog nepoznatog fajla. Kada ste ušli na ovaj sajt, ovdje upišete ime tog fajla, na primjer piše vam gtasanandreas.rar i vi samo ukucate ovo zadnje od tačke, znači ukucate samo rar. Isto tako i za ostale fajlove, na primjer bin file, možete ukucati bilo koje ime fajla. I ovdje gdje vam piše Windows, pored toga izaći će vam programi koji mogu da otvore taj fajl. Obično bude na ovom sajtu linka za skidanje programa, a ako ne bude, ukucate na Google ime tog programa i pronaći ćete link za skidanje. Ako nema linka za skidanje tog programa, tražite neki drugi program koji može da otvori taj fajl. I to bi bilo to. Od mene pozdrav.